Dragi nadbiskupe Mate, drage gledateljice i gledatelji, večeras petoga dana manifestacije Kršćansko lice kulture na petu korizmenu nedjelju na programu je koncert iz sakralne glazbe renesanse i baroka, kojega će izvesti Horn and Percussion Quintet Dubrovačkog simfonijskog orkestra, kojega čine Džemal Cakić, truba, kornet, flugelhorn, Toni Kursar Rog, Martin Hrčan Rog, Damir Butigan Eufonium i Carmen Perbitić Xilofon, odnosno Glockenspiel. Zahvaljujući gosparu Damiru Milatu, ravnatelju Dubrovačkog simfonijskog orkestra i našim cijenjenim umjetnicima iz orkestra, želio bih istaknuti ono zbog čega smo u Vijeću za kulturu i znanost Dubrovačke biskupije posebno radosni i zahvalni, a to je jako dobra suradnja s mnogim kulturnim i umjetničkim ustanovama i pojedincima u našem gradu i biskupiji, među kojima se posebno izdvaja Dubrovački simfonijski orkestar. U predvečerju tjedna kojim se približavamo cvjetnici nedjelji muke gospodnje i liturgijski najsnažnijem dijelu crkvene godine, velikom tjednu, u našem hodu prema Uskrsu, osluhnimo i doživimo ljepotu sakralnih glazbenih ostvarenja Palestrine, Gabrielija i Johana Sebastiana Bacha, koji će nam prenijeti naši umjetnici. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.